Svijeća je simbol Krista živoga još od prvih stoljeća kršćanstva. Zar je onda čudo što je i dan danas njezin plamen neizostavan dio vjerničkog života od krštenja do preminuća? Zato članice Eko udruge Srce gromiljaka svake godine pred kalandoru ili blagdan svjećnice podsjete javnost kako su naši stari sami pravili svijeće u kućnoj radinosti. Zašto? Puno je se siromašnije živjelo, ali kroz druženja je se družilo i bilo je puno više raspoloženja. I mi upravo tu tradiciju očuvamo i mi se sad družimo kroz razne vidove očuvanja starih običaja. Tako je i ispravljanje svijeća. Isto su se žene družile. Rekli ste iz nekoliko sela čak da se skupe pa to zajedno spravljaju. Da, ja sam kao sedmogodišnje dijete gledala kako se to radi, pa se znale koje savijaju, koje pravi muket, koje prave ove svijeće debele, koje kako i trebala je hladna prostorija. Tako da sam ja to me motivisalo da ja to prenesem sad na ove naše i na mlađi narještaje. I evo, vjerojatno ćete kroz povijest upitati da samo svijeće na ovaj način prave još u Inđiji, u Vojvodini, a to prave Hrvati sa Solakove kule koji su oselili tamo. Za spravljanje svijeća trebao je vosak i fitilj i mnogo strpljenja. A fetilj, one su to prepredale i onda motale, rezale veličinu koja je potrebna za svijeće i onda su tapale taj fetilj. Prvo je se malo rukama izravno i onda da bi one išle pravo da pokupe taj vosak. Osobito su žitelji središnje Bosne, pa tamo sve skoro do pred sami domovinski rat u kućnoj radinosti voljeli izrađivati svijeću muket. On je se više pravio muket zato što je se nosilo ovo u crkvu i pali se dok traje misa. Žene onda ugase. A pošto se sad to ne daju po crkvama da se to po klupama kapala taj vosak i sve, sad se ovo ne nosi. Ali eto, može se odniti na groblje, može se odniti svom nekom koga, što reknu, žališ i postuješ mrtvog, da se kod njega malo to zapali. Eto. Žene su za muket izrađivale same i fitilj, upredale su pamuk, i stapale ga 5-6 puta u rastopljeni vosak. Ovo za muket treba dva sita. Pa onda jedna tamo, ja i Mirjana smo to radile, jedna tamo i jedna vamo, a ovako na sredinu se stavi tanjir i vrući vosak. Pa se napravi ovako jedna račvica od drveta i kroz to drvo provlači, kroz vosak između drveta to provlači se, ona mota tamo, pa kad završi onda ja motam vam, uglavnom da se to provuče jedno 4-5 puta i to dobijete ovako. U nekim školama u regiji posljednjih godina djeca rado sudjeluju u satima kućne radinosti, pa prave i svijeće, do duše, od parafina. Da, mi smo to razmišljali, ali nas je u svemu tome pomila ova pandemija, koronavirus, pa da se nismo mogli družiti, mi smo mislili u suradnji sa ravnateljicom škole Gromljak, bile Lucijom Franković, dogovorili da održimo, da skupimo djecu, da pokažemo u školskom holu kako se prave svijeće, jer svijeća je, što kažu, izvor svjetlosti i života, sa svijećom se krstimo, sa svijećom slavimo Božić, sa svijećom i umiremo. Tako da je to. Ali nećete odustati, valjda će korona proći. A nećemo, kakvih moramo naučiti, jer ima puno tih starih običaja što mi je bitno da prenesem na mlađe naraštaje. Neko će zapamtiti.